Pogled ispred planinarskog doma sve govori. Ljudske snage su nemoćne pred požarom na padinama Čvrsnice. Peti je dan aktivnog gašenja u kojemu sudjeluju sve raspoložive službe. Jutros je bila dva helikoptera oružanih snaga BiH. Završili su po 10 preleta. Dobro su napravili ovom posao. Sad su se vratili natrag u bazu na pogorivo i u poslijepodnevnim satima opet očekivamo njihov dolazak. Pa jedan dio požarišta ovaj s desne strane se približio vikend naselju iznad jezera. Mislim, približio, šta to znači? To je nekih 300 metara zračne linije, ali brzo vjetar učinje svoje, pa to može preko noći biti na naselju. Vatrogasci, GSS, šumarija, dobrovoljci, preko 100 ljudi iz različitih mjesta je angažirano na prosjecanju puta i povlačenju linije na kojoj bi dočekali vatru i spriječili širenje. Ovaj dio koji je bliži masnoj luci i crkvi, dolje prema objektima ispod Borujićevca, nekako evo koliko toliko podnošljiv, i dalje naravno nije pod kontrolom, nije lokaliziran, 50-ak ljudi na terenu, drže jednu i drugu stranu. Evo, nadamo se da ćemo tokom dana opet uz potporu dva helikoptera oružanih snaga, da ćemo nekako lokalizirati taj požar kako bi mogla ekipa naša domaća koja će doći kasnije na večer dežurati cijelu noć, evo, valjda nekako ga staviti pod kontrolu. A vidite sami za nas da ostala dva mjesta gore iznad na Litici i iza tamo bliže prema Blidinskom jezeru, da stvarno velika i otvorena vatra koju mi sami definitivno ne možemo gasiti. I te kako bi dobro došli hrvatski kanaderi, ali ni preko granice požari ne miruju, stoga se ne zna kada bi mogli pomoći ovdje. Noćni prizori vatre posebno strašno izgledaju, ali noć je ujedno prilika da se vatra zbog temperature smiri, no to je tek privremeno. Vidite ovo, mi smo sinoć, znači bili tu do nekih 11 sati, znači maltene do iznemoglosti više, nismo mogli od umora ni hodati, a i mrak je gore, znači kad vi dođete, znači mrkli mrak, ne vidite ništa. I mi smo uspjeli, zaustaviti smo tu jednu požarnu liniju i to smo držali, ali toku noći ona se provuče na određenim mjestima i napravi, znači opet ono, početak svega. Na prijedloga stožera civilne zaštite općine Počišće prije pola sata sam proglasio stanje prirodne nesreće, budući da se ovdje radi stvarno o velikom prirodnom rezervatu, parku prirodne Blidnje, gdje je ugrožena velika površina šumskog zemljišta, biljnog i životinjskog svijeta, i samo na taj način, budući evo da su, kažem, i moguće i ugroženi i objekti, da smo odlučili proglasiti stanje prirodne nesreće. Samim time, evo, kroz nekakve procjene našeg stožera, uz izradu nekakvog elaborata, da snimimo stanju i procjenu šteta, kako bi evo, mogli imati pristupa nekim sredstvima koji će nam olakšati, budući da se evo naši resursi dosta mali kada se radi o jednoj ovakvoj akciji spašavanja. U prolasku smo sreli dosta stranih posjetitelja. Ovoga vikenda su biciklističke utrke, Highlander avantura, dječji kampovi itd. Činjenice koje govore da je Blidinje središte planinarskog turizma ovoga kraja. Dodatni razlog za jačanje sustava, kako protupožarnog, tako i cjelokupnog.